Uvođenje djece u racionalan način života je proces koji je uslovljen primjerom članova porodice. Ovo je samo jedna u nizu konkretnih sugestija o kojima govorimo u nastavku. Uvijek treba pokazati djetetu da je voljeno. Ljubav, osjećaj topline i osjećaj doma je jako važan u razvoju dječje ličnosti. Dijete koje se osjeća voljeno, automatski se osjeća i sigurno i izgradit će samopoštovanje, poštovanje prema drugim ljudima. Znači, socijalizacija, odgojna socijalizacija kreće u pravilnom smjeru. Nebrojeno ima primjera gdje su djeca odbačena, gdje su djeca nevoljena, da li je to nepotpuna porodica, razvod roditelja, znači u bilo kom smislu takva djeca mogu pokazati neadekvatno ponašanje i neadekvatan razvoj ličnosti. Imaće kad tad nekih problema u tom smislu. Na kraju će imati, ako ništa, emocionalne probleme. Znači, ako ne u socijalizaciji, u adaptaciji sa drugom djecom, u razvoju, imaju problema, znači, sa emocijama, sa ispoljavanjem emocija i samim tim to sad povlači određeno ponašanje koje je društveno neprihvatljivo i tako dalje. Znači, ljubav, poštovanje, iskrenost izgrađuje djetetovu ličnost, izgrađuje znači njegovo samopoštovanje, izgrađuje njegovu sliku o sebi, izgrađuje znači međuljudske odnose i tu je pravilna socijalizacija koja je jako, jako važna u razvoju djeteta. Jer kao što sam rekla, dijete je već društveno biće, dijete nije, odnosno čovjek je društveno biće, nije samo za sebe. Povjerenje u odgoj djece također ima veliki značaj. Recimo u školskom okruženju imate djece koja od nekog, ajmo reći nekih starijih razreda, recimo 5., 6., 7. i 8. pokazuju neadekvatno socijalno ponašanje. I takva djeca vape za povjerenjem. Povjerenje u tom smislu može biti, znači da mu se zada da uradi neki portofolio, da uradi neku vannastavnu aktivnost. Znači da mu se ukaže povjerenje i takva djeca vraćaju stostruko. Zaista. I ona se zaista mijenjaju. Kad se kaže povjerenje, vrlo kratka riječ, ali puno, puno znači. Povjerenje se stiče, izgrađuje od samog početka, od porodice, preko škole i tako dalje. Ono što bi ja recimo povezala, jako je važno u socijalizaciji, povjerenje vršnjaka. I nekad da bi djeca stekla povjerenje među rajom, da bi bila adekvatno prihvaćena, onda oni rade neke stvari koje ne trebaju da rade. Ali je jako važan taj odnos. Ako je školski sistem znači zasnovan na određenom radu, odgovornošću, znači on je sistematično zaokružio te neke stvari, odnosno škola nadograđuje radne navike djeteta koje se stvaraju u porodici. Znači radne navike su jako važne i rad. Kroz rad djeca, pored tog odgojnog momenta, mogu pokazati mnogo štošta. Znači, mogu dokazati svoje sposobnosti, svoje mogućnosti, mogu pokazati, iskazati svoje talente, ličnost i tako dalje. U osnovnoj školi Saburina učenici imaju priliku da pokažu svoje vještine i umijeće u plesu. Ja jako volim ritmičku sekciju jer zabavno mi je, zabavni su mi koraci i volim muziku uz koju plešem.
Ja idem na ritmičku sekciju jer to je zabavno, ja volim plesati, a i neki su mi rekli da imam talenta za ples. Puno mi je korisnije da plešem i da se razvijam, da igram, nego da budem na ulici. Djeca bi se svakodnevno trebala izražavati pokretom, jer se maštovitost razvija kroz svakodnevnu igru, a između ostalog i u području umjetničkog izraza. Podsjeći se djecu na slobodne aktivnosti. U ostalom, ples je savršen način da upotpune svoje vrijeme, ali i budu kreativni.